A druga tema je sutrašnji opoziv ministra Gordana Grlića Radmana vezano uz ovu dobit od preko 2 milijuna eura koju nije prijavio, a koju je ostvario putem agroproteinke koja je u većinskom vlasništvu njegove obitelji. Svi znamo što se događa u Slavoniji, koliko je svinja našim seljacima, našim Slavoncima eutanazirano, da je profit na toj muci ljudi u Slavoniji ostvario Gordan Grlić Radman. Ja postavljam pitanje, prvo, kako je moguće da firma koja ima javnu ovlast, a to je javna ovlast zbrinjavanja, dakle, ili uginulih životinja, ili evo, životinja koje su na ovakav način zbog prijetnje od zaraze eutanazirane, da takva firma bude u privatnom vlasništvu. I to u vlasništvu ministra u vladi, dakle, koja donosi odluke na koji način će se postupati uslijed jedne ovakve zaraze. Dakle, to bi trebala biti javna ovlast, nitko ne bi trebao, kada se pojavi neka takva zaraza, vidjeti zaradu, priliku za zaradu. A ovdje je priliku za zaradu vidio ministar u vladi, koji ustao u svojoj imovinskoj kartici, iako je u nekoliko navrata to je lagao da nije mijenjao imovinsku karticu, odnosno da nije ispravljao stvari, ispravljao je stvari, bio je i upozoren, nije upisao tu dobit koju je ostvario upravo na muci ljudi u Slavoniji. Dakle, želimo o tome sutra razgovarati. Zahtjev za opoziv je vrlo uzak, on se tiče samo ovog neprijavljivanja dobiti, ali sutra će se sigurno otvoriti pitanje i cjelokupnog odnosa prema ovoj zarazi u Slavoniji. Je li se trebalo ići ovako restriktivno, jesu li se trebale sve te svinje eutanazirati? Jedini koji trljaju ruke u ovoj situaciji, možemo reći da su uvoznički lobiji i obitelj ministra Gordana Grlića Radmana.